Zagorci oprez, voda je zagađena i zagorskog vodovoda apeliraju da se ne pije. Osnovana županijska organizacija Bandić Milan 365 Krapinsko-Zagorske županije. Za predsjednika izabran načelnik Radoboja Anđelko Topolovec. Prekinimo šutnju. Žena na glavnom Zabočkom trgu progovorila o nasilju u zdravstvenim institucijama. Dan je zaljubljenih. Jedni ga slave, drugi smatraju da je previše iskomercijaliziran. Dobar vam dan, gledate vijesti televizije Zapad. Više od 50.000 ljudi pogođeno je zagađenjem vode. Iz Zagorskog vodovoda sinoć je stigla obavijest da voda nije pogodna za piće u 3 grada i 5 općina na području Krapinsko-Zagorske županije. Pretpostavlja se da je zagađenje krenulo prevrtanjem kamiona u potok na području općine Lobor, a iz Zagorskog vodovoda apeliraju na građane da vodu iz pipe ne konzumiraju do daljnjeg. Nafta u potoku iznad Lobora razlog je zagađenja pitke vode za oko 50.000 ljudi s područja Zagorja. Od srijede navečer u gradovima Zabok, Zlatar i Oroslavje, te u općinama Bedekovčina, Veliko Trgovišće, Lobor, Mače i Sveti Križ Začretje nije preporučena konzumacija vode iz pipe. Čula sam da je kamion cisterna s naftom završio u potoku. Pa nije ta nafta toliko strašna, ali koliko se izlilo ne znam. Sam primijetila, nego su mi prijatelji javili Zagreb da je bilo na vijestima, nisam nešto sam radila, tako da nisam imala pojma. Jednostavno ovoga, onda sam pomirišala, meni baš ništa nije smrdilo. Ja mislim da postoje odgovorni koji se brinu za to u našem tom sustavu, međutim nama Zagorcima vam to ne smeta. Trudimo se maksimalno, sve službe su i uključene, informirane i mislim da ćemo tijekom dana uspjeti to svi zajedno riješiti. Iako je voda zagađena u 3 grada i 5 općina, u vladi smatraju da situacija nije zabrinjavajuća. Zabrinjavajuća situacija to? Ne bih rekao da je zabrinjavajuća, dakle koliko imam informaciju, bila je riječ o povišenoj količini, odnosno koncentraciji ugljikovodika, prije svega neugodnog mirisa. To znači da je, pretpostavlja se da je negdje iznad, kažem još jednom, na potoku iznad Lobora došlo do onečišćenja. Miris vode u Zagorju, voda je uzeta za analizu, negdje oko 12 sati očekujemo rezultate. Ali nakon ponovljenih rezultata situacija nije u potpunosti razjašnjena. Prema riječima direktora vodovoda, voda se može piti ako miris nafte nije zastupljen, a može se koristiti u domaćinstvu i za tuširanje. Znači voda se može koristiti za tuširanje, za prokuhavanje, ali tamo gdje ima mirisa ne za piće. To je znači na građanima da procijene da li će piti ili ne. Znači mi neka nam dojave ako sjeti miris, mi ćemo te ogranke sve isprati dogod se dogod neće biti mirisa. A kako je nafta dospjela u potok iznad Lobora još nije jasno. Pretpostavke su da se to dogodilo uslijed prevrtanja kamiona prije nekoliko dana, no službene potvrde još nema, isto kao što se ne zna kada će voda biti sigurna za piće. Anđelko Topolovec novi je predsjednik županijske organizacije Bandić Milan 365 Krapinsko-Zagorske županije. Odluka je donesena na jučerašnjoj osnivačkoj skupštini stranke. Bila je to i prilika za još jedan u nizu Bandićevih dolazaka u Zagorje, koji je u svega nekoliko mjeseci u Krapinsko-Zagorskoj županiji okupio znatan broj članova. Nakon što je nedavno iz HNS-a prešao u stranku Bandić Milan 365, načelnik Radoboja Anđelko Topolovec imenovan je i za predsjednika županijskog ogranka te stranke. Sinoć je naime u staroj školi u Mirkovcu održana osnivačka skupština županijske organizacije Milan Bandić 365 stranke Rada i solidarnosti Krapinsko-Zagorske županije. 16 ogranaka smo osnovali, imamo sad s današnjim danom preko 600 članova, znači govorimo o formiranju stranke, krenuli smo negdje u 10. mjesecu prošle godine. U planu imamo još 4 jedinice lokalne samouprave ili općine i grada koje želimo formirati i to bi trebalo biti sad do nekakvih početka ljeta, a onda nakon toga krećemo i formiranju svih jedinica lokalne samouprave i ono kao svaka stranka teži na prostoru kojem djeluje, to je da pokrije sve jedinice lokalne samouprave. Sjednici je prisustvovao i predsjednik stranke, gradonačelnik Zagreba Milan Bandić. Nove stranačke kolege pozdravio je u svom stilu. Kad čovjek ima 5 mandata u svom mjestu, bez obzira koliko je ono, nema malih velikih ljudi, nema malih i velikih mjesta. Hrvatska ima normalna mjesta i normalne i bedaste ljude. Normalni su da je preko 95%, a ovi 5% bedaka je glasniji od ovih 95% normalni. A mi moramo sve učiniti da
da ti 5% bedaka ne dođu da odlučuju o našim sudbinama. Jer ako ne odlučuju o našim sudbinama, ja o nama. Za potpredsjednike županijske organizacije izabrani su Luka Grabušić, Božo Ružak i Branko Kučko, dok je Marija Puh izabrana za političku tajnicu, a Luka Tušek za organizacijskog tajnika. Glasovalo je 89 od ukupno 97 delegata, a sve su odluke donesene jednoglasno. Diljem Hrvatske danas je provedena akcija Prekinimo šutnju. Tako su žene i muškarci na javnim lokacijama čitali mučna svjedočanstva iz hrvatskih bolnica. Akcija je održana u sklopu svjetske kampanje Milijarda ustaje protiv nasilja nad ženama i djevojčicama, koja se provodi u više od 200 zemalja. Ove godine smo svjedočili ponovno ubojstvima žena, premlaćivanjima, lošem kažnjavanju okrivljenika i zlostavljača, napadima na reproduktivna prava i mnoga druga, dakle, nepravde prema ženama. Ono što moramo svi skupa učiniti je da je kvaliteta usluga u našim zdravstvenim ustanovama takva da ni jedna žena više nikad nema takvo iskustvo. Danas se obilježava Dan zaljubljenih, odnosno Valentinovo. Ovaj običaj možemo zahvaliti caru Klaudiju, koji je zaključio da su mu korisniji neoženjeni vojnici, pa je zabranio ženitbu. Mladi svećenik Valentin oglušio se na carevu naredbu, što je platio životom, i od tada se njemu u čast 14. veljače slavi Valentinovo. I dok ga jedni obilježavaju na poseban način, drugi smatraju da je previše iskomercijaliziran. Na današnji dan zaljubljeni kao simbol ljubavi daruju jedni druge i iskazuju si međusobno ljubav, poštivanje i zajedništvo. Ali običaj slavljenja Dana Svetog Valentina poprimio je odlike zapadne kulture, te komercijalizacija ovog blagdana više nego očita. Cijelu godinu se treba poštivati, ali tako ne samo jedan dan. Ali je lijepo taj dan da se ode na ručak u paru. Da se ne misli baš samo na posao i tako. Moje mišljenje uvijek lijepo. Znači, jedna pažnja uvijek dobro dođe. Ne mora, to može biti i sitnica. Pa mislim da je to okej. Da bi se trebalo to proslaviti na nekakav normalan način i da ne bi trebalo raditi oko toga nikakvu famu, dan kao i svaki drugi. Tajnu dugogodišnjeg braka i dugotrajne ljubavi otkrili su nam Đurđa i Josip Tursan, koji su u bračnoj zajednici 51 godinu. Razumijevanje, praštanje, ne nasjedaš svakome na loptu, malo stanemo i tak, to ja mislim. Kako me naljutio i koliko, dok smo bili mlađi, joj, strašno sam se ljutila, ali danas to već, nema ga, doći će. Jedan mora uvijek popustiti, a u većini slučajeva moje zadnje u kući, da draga. Iako je postojalo, u nekim prošlim vremenima Valentinovu nije pridavano previše pažnje, a taj običaj bio je više poznat kao tiček i se ženiju. Valentinovo je postojalo, ali nismo toliko ga slavili, ono nije se toliko hodalo van i čestitalo. Onda su rekli samo da se ptičice jako vole. To je sve EPP, ja to zovem i to je tako, da se prodaje, da se ide van. Pa to je sve lijepo i to je dobro ko to voli i ko može. Danas se pojam Valentinova veže isključivo za zaljubljene parove, no Valentinovo je blagdan ljubavi bez obzira prema kome. Stoga se osim partnera nemojte ustručavati malim znakom pažnje, obradovati i prijatelja, kolegu ili simpatiju. A na dan zaljubljenih, a simbolično i nakon zagađenja vode na području Zagorja, u Oroslavju je svečano otvoren novouređeni zdenac ljubavi. Novi izlet 150 godina starog bunara rezultat je zajedničkog rada umjetnika, poduzetnika i grada Oroslavja. Jako mi se sviđa i lijepo mi je tu na trgu. Mi moramo svojem gradu dati njezinost, ljubav, pažnju, uređivati ga da bi nam to grad mogao, naravno, i vratiti. Toliko u vijestima. Želimo vam ugodan ostatak dana. Lijep pozdrav!